Slijed događaja je išao tako da je tema Otvorenog je bila konačan izgled nove vlade. I sad tu su bili gospodin Bauk, Dalija Orešković, gospodin Macan, ko je još bio u emisiji. Dobro, uglavnom nebitno, bilo ja mislim 5 političara i Krešimir Macan kao politički analitičar. Tema je dakle bila izgled nove vlade i sad su prvo različiti drugi ljudi govorili i onda je na pitanje novinara što vi mislite o novoj vladi. Karolina Vidović-Krišto rekla da je bivšem predsjedniku Ivi Josipoviću legitimno ubijati svećenike, pa je za Krešu Beljaka rekla da on žali za tim što UDBA nije ubila više ljudi, recimo jednu malu djevojčicu u Potiljak, pa je za HRT rekla da danima prešućuje iskapanje ubijenih Hrvata u jami Jazovka i onda na kraju je u odnosu na Krešimira Macana rekla da je on onaj neovisni kandidat koji radi za hrvatskog premijera, neovisni stručnjak, medijski analitičar koji je toliko neovisan, implicirajući zapravo da nije neovisan, već da je ovisan i tako dalje. I u tom nekom trenutku je Krešimir Macan ustao, krenuo izlaziti van iz studija, već je izašao sa onog podija u Otvorenom i onda mu je togodno rekao vratite se natrag i on dok je skidao onaj mikrofon sa sebe rekao ne želim sjediti sa ovom spodobom u studiju. I sad zašto vam to sve pričam? Radi toga što je prvostupanjski sud u jednom trenutku u presudi utvrdio da se nije radilo o javnoj raspravi, odnosno o političkoj debati, zato što on više nije sjedio za tim stolom gdje su oni razgovarali, nego je on bio ustao i na izlasku iz studija je to bio rekao i iz toga je sud izvukao zaključak da se nije radilo o nekakvom doprinosu nekoj javnoj raspravi, nego da se radilo o čistom vrijeđanju. Sljedeći dan su jedan i drugi davali izjave za medije. Karolina Vidović-Krišto je pritom govorila da ju uopće ne zanima šta Macan govori i da je Macan potpuno nebitan. Što ćete ako ste se bavili povredama prava osobnosti i naknadno šetite zbog povrede prava osobnosti, znate da morate dokazivati štetu, da vam je dosta teško dokazati štetu ako kažete da vam je neko nebitan i da vas uopće nije briga šta je on rekao. Mi smo to sve u postupku sudu dokazivali, to nije uopće bilo osporavano s druge strane ništa. Međutim, ona je dakle pokrenula kazneni postupak radi uvrede i parnicu zbog povrede prava osobnosti, odnosno zbog povrede časti i ugleda. Prvostupanjski je dobila oba predmeta, i parnicu i kazneni postupak. I obrazloženje u parnici je bilo, pazite sad ovo, to znači da se pravo na slobodu izražavanja ne može opravdavati iznošenje uvreda. U konkretnom slučaju nije se radilo o kritici, nego o uvredi. On je time uvrijedio tužiteljicu na osobnoj razini i da navedena kvalifikacija ne može nikako predstavljati vrijednosni sud. Taj način tumačenja doveo bi do toga da nema granice između uvrede i vrijednosnog suda. Da, hoće neko nešto prokomentirati tu. Prvo samo Vidović-Krišto je gore jako puno tako isto utuživih izjava, dobro, uvredljivih, problematičnih najmanje za druge subjekte dala. Saborska zastupnica, aha, dobro. Tako je, između ostalog je bivši predsjednik, političar, čak i HRT, na HRT-u. A on također još ste sami rekli, ako je nebitan, kako onda je mogao povrijediti njezino pravo osobnosti, Točno. jer je nebitan. I jako je teško ovdje postaviti upravo tu nijansu vrijednosti sud / uvreda, a očito je sud ako je... A jel je ima? Ali nema ni potrebe staviti granice među uvreda. Može uvreda biti vrijednosti. Tako je. Točno to je moj point. Da.
Ne da uvreda može biti vrijednosni sud, Je, nego da. uvreda je vrijednosni sud. A ono što sud, i to je nešto što sudovi često u Hrvatskoj rade, misle da je vrijednosni sud nešto ako nešto lijepo o nekome. Neko lijepo mišljenje. Neko lijepo Da. mišljenje, to je onda vrijednosni sud. Ali ako nije lijepo, onda je to uvreda i to nije vrijednosni sud, nego je to uvreda. I to vam je isto, ovdje se nije radilo o kritici nego o uvredi. I to je, opet sud misli da nešto što je kritika nije isto što i uvreda. Uglavnom, Županijski sud je ukinuo tu presudu i to je sada pravomoćno odlučena stvar u parnici. Kazneni sud još čekamo da vidimo šta će reći, ali očekujemo bitno istu stvar. Županijski sud je dakle rekao, u predmetnom slučaju tuženik nije moralno diskreditirao tužiteljicu, pa time izjavu tuženika ne treba smatrati izjavom o činjenici koja se odnosi na privatni život tužiteljice, već vrijednosno. Kad nekom kažete da je utvara ili spodoban, da li to uopće može biti činjenično tvrdnja? Ne. Mislim, to ne postoji. Tako je. Jel tako? Kako to dokazati? Pa ne, ali ako nešto ne postoji, sad da ja kažem vama, Valentina, vi ste Marsovka. Mislim, razumijete. Ali dobro, to su sad neke stvari koje mi padaju na pamet, još uvijek ne mogu vjerovati, ali evo. Dakle, ne treba smatrati izjavom o činjenici koja se odnosi na privatni život tužiteljice, već vrijednosnim sudom. Za istaknuti je da je tuženik emisiju napustio tek nakon cijelog niza uvredljivih izjava tužiteljice, pa i o tuženiku, držeći ga osobom koja medijski obmanjuje javnost. Stoga je navedena izjava očigledno dana u kontekstu političke emisije u kojoj je tužiteljica nametnula retoriku koja je izazvala reakciju tuženika kao njenog neistomišljenika. Tužiteljica kao političarka mora iskazivati veći stupanj tolerancije. Ovo je sad ovaj dio o prijašnjoj retorici o kojoj smo govorili. Znači, Karolina Vidović-Krišto je na temu sastavljanja nove vlade krenula o ubijanju svećenika, UDBI i Jami Jazovka. Znači, samostalno je zaoštravala i zapravo usmjeravala emisiju u smjeru u kojem nema nikakve veze. A onda kada je neko rekao da je spodoba, onda je se ona time našla jako uvrijeđena. I tu sud ponovo govori, znači, ako vi otvorite neku temu i ako ste na takav način provokativni, morate očekivati da ćete to dobiti natrag. Iznesene tvrdnje nisu takvog intenziteta, niti su izgovorene protivno dobroj vjeri, pa stoga nisu mogle kod tužiteljice izazvati tako intenzivnu duševnu bol koja bi opravdavala dosudu pravične novčane naknade. U navedenoj izjavi tuženika ne postoje elementi protupravnosti. Tu sad dolazimo do tog